Ne, samo ako ne znamo, nemamo ništa dira. Ti to vatruša. Ja ništa ne znam, prekidu. Slavu, gdje si u ponedjeljak? Izgore. Izgore u ponedjeljak. Ajde, vidimo, ja na vrat. Mora auto u servis, dok kod doke, čane, pa ću... Mario! Mario! Kod doke, čane, dole, ba, ovo. Čuće se zvonce. Hold on.